Kada pogledate ovaj video, više nikad nećete baciti koru od naranđe u smeće. Vjerojatno većina od vas jede naranđe ili mandarine i redovito baca koru u smeće, ali niste ni svjesni koliko je korisna. U ovom kratkom videu ćemo vam pokazati više načina kako da joj iskoristite. Danas ćemo koristiti mandarinu. Ako nije iz eko uzgoja, svakako ju operite. Po mogućnosti u otopini sode bikarbone da eliminirate pesticide i kemikalije. Zatim ju ogulite, a koru ostavite na suhom mjestu da se osuši. Nakon otprilike 24 sata kora je potpuno suha i tvrda i možete ju jednostavno staviti u teglu kako bi širila ugodan miris. Ali mi ćemo otići korak dalje i upotrijebiti ju na još bolji način. Koru stavite u mlinac i sameljite u prah. Kada se kora samelje, njezin miris i djelovanje je 3 puta snažnije i intenzivnije. Prah možete staviti na tanjurić i smjestiti bilo gdje u kući, jer ne samo da će lijepo mirisati, nego će i tjerati insekte poput mrava, komaraca, pauka, stonoga, stjenica i sličnih kukaca. Kako bi još pojačali miris i djelovanje, možete dodati malo mente i klinčića i sve zajedno samljeti. Ova 3 sastojka su fantastičnog mirisa, a pomiješani zajedno imaju ekstra snažan, ugodan miris i pojačano djelovanje protiv insekata. Istresite u manju posudu i stavite bilo gdje u kući, kao na primjer u ormare ili negdje u kuhinju. Osim u posudu, možete ju staviti u foliju i napraviti mali paketić.
na kojem ćete izbušiti rupice kako bi miris mogao izlaziti van. Paketić možete staviti u džep jakne ili na primjer u torbu ili bilo gdje drugdje i nositi ćete sa sobom ugodan miris. Također koru od mandarine možemo iskoristiti na još jedan način. Pomiješajte malo praha od kore sa maslinovim uljem i dobro promiješajte. Ova mješavina može poslužiti kao prirodni piling za uklanjanje mrtvih ćelija kože i poboljšati teksturu ruku. Sadrži antioksidanse koji mogu pomoći u zaštiti kože od slobodnih radikala i smanjiti bore. Namažite ruke i ostavite da upije 15 minuta. Zatim obrišite ili operite. Već nakon par dana ćete primijetiti razliku. Ali ni to nije sve. Sušenu koru možete koristiti kao začin u kuhinji kod pripreme raznolikih jela. Također kod pripreme kolača, keksa, kaše ili marinade kako biste unijeli citrusni dodir. Osim u hranu, možete ju dodati u čaj ili druge tople napitke, kako bi poboljšali okus, ali i zdravlje. Naime, kora je bogata vitaminom C, antioksidansom koji pomaže u jačanju imunološkog sistema i sadrži dijetalna vlakna koja su važna za zdravu probavu. Svakako treba naglasiti da koristite mandarine ili naranđe iz eko uzgoja bez pesticida. Kao što vidite, kora od mandarine ili naranđe ima jako puno primjena i nemojte ju bacati. Iskoristite ju. Dragi prijatelji, nadam se da vam je video bio zanimljiv, pa bi nam bilo drago da ga podijelite sa svojim prijateljima i pretplatite se na naš kanal. Hvala vam puno. Pozdrav!